Jedan sat po noći je, uočio sam jedan jako zanimljiv detalj i vrijeme da se snimi i ovaj video, i zato ostanite do kraja. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, a ako ste već tu od prije, onda ovdje ispod kliknite jedan jedini like, podržite tako razvoj ovog kanala i ovakve uratke u jedan sat po noći za još više ovakvih stvari. Ovako, mi smo večeras imali već jedan live stream, dva live streama, nekoliko videa, kopamo cijelu ovu situaciju, što se događa oko Binance-a, što se događa na cijelom svjetskom kripto tržištu, i ja sam sad primijetio jednu jako zanimljivu stvar. Želim to podijeliti s vama. Krenut ćemo prvo od BNB-a. BNB coin, znači od Binance-a, 10% danas je išao prema dolje zbog svih ovih vijesti koje su se dogodile. Vidjeli ste i prije u storiju koju sam stavio, ako ste vidjeli koliko Bitcoin je povučeno danas sa mjenjačnice Binance samo u sat vremena. Sad je Binance na velikom ispitu, da vidimo da li će oni izdržati, da li su zaista imali 1/1 sredstva za sve svoje korisnike. Binance bi imao i veće krize, i milijarde dolara su se povlačile s Binance-a i nikad nije zakašljao. Tako da sve pet. Međutim, meni je jedna druga stvar ovdje jako zanimljiva i ovo morate vidjeti. Išao sam pogledati druge tokene, druge coine od drugih mjenjačnica na kripto tržištu i našao sam nešto jako zanimljivo što se danas događalo, i zato bi volio da ostanete do kraja ovog videa. Znači, posijala se nervoza, posijala se panika, gledam izvješća medijska, ako je vjerovati medijima, znači kripto je mrtav. I onda imamo situaciju da BNB reagira ovako, što je bilo očekivano, zato jer se radi o Binance-u i o njihovom projektu. Međutim, idemo pogledati od BitGeta. Od BitGeta kako je reagirala cijena danas. Pa recimo, nećemo gledati cijela 24 sata, nego ovdje negdje od polovice, kad su vijesti postale službene, kad je to postalo javno i tako dalje. Sa 0.54 cijena je ipak išla dolje na 0.53, tako da BitGet nije u zelenom ako gledamo ovu polovicu dana što se sve događalo. Znači, to je taj njihov BGB BitGet token. Međutim, idemo mi dalje, idemo pogledati 11% CRO od crypto.com. Znači, normalno je. Normalno je da ljudi reagiraju ovako kao što reagiraju zbog ovakvih vijesti. Normalno je da jedna velika mjenjačnica kao što je crypto.com, korisnici te mjenjačnice reagiraju psihološki isto kao korisnici Binance mjenjačnice i kao svake druge. Jer ipak pričamo o jednoj od možda najvećih vijesti u kripto ove godine, sve ovo što se događa. Međutim, idemo mi korak dalje. Idemo pogledati recimo neku, sad smo pogledali par centraliziranih. Idemo pogledati kako su reagirale decentralizirane. PancakeSwap danas, 12% je išao dolje. Znači, narativ je, čini mi se, jednak. Psihologija je ista. Nije bitno na kojoj ste mjenjačnici. Idemo pogledati Uniswap. Pogledajte Uniswap. 6% dolje. Znači, vi gdje god pogledate, imamo isti obrazac ponašanja ljudi u kriptu u posljednjih 12, 13, 14 sati. Idemo pogledati kako cijena dionice od mjenjačnice Coinbase, od jedne od najvećih svjetskih mjenjačnica, od najveće mjenjačnice u Americi, isto tako u pola dana cijena je bila, oni su jutro otvorili, oko podne su bili na 105 dolara. Cijena dionice je pala na 102 dolara. Znači, i tu imamo obrazac ponašanja koji je identičan, znači, svima. Centralizirane mjenjačnice, decentralizirane mjenjačnice, burza, sve isto. Sve ide, znači, pada, pada, pada. I onda imamo jednu koja je rasla. Pazite sad ovo. Ovo će biti zanimljivo. Ta koja je rasla, pazi ti to koja. FTT. FTT od mjenjačnice FTX. Danas, uslijed svih ovih vijesti i svega, 5.2%. Čak je bilo više u jednom trenutku. Sad je cijena na 3.32. Cijena je ovdje bila na 3.90 i nešto. Znači, imala je i još veći skok ova kriptovaluta, znači njihov FTX token, FTT. I sad, a mi kad pogledamo na mjesec dana, a pazite sad koji je ovo zanimljiv detalj. Nemojte se sramiti, jedan sat je prošlo, neću nikom reći, stavite jedan like. Stavite jedan like ispod na ovaj video i dajte mi slobodno neko svoje mišljenje. Dajte mi neko svoje mišljenje o ovoj temi. Znači, FTT.
Izgleda ovako. I on u mjesec dana skoči 217%. 217, ne u mjesec dana, nego u dva tjedna, jer je pola mjeseca mirovao. I on skoči 217%. Kad je skočio? Kad je Gary Gensler izjavio da oni u SEC-u nemaju ništa protiv da mjenjačnica FTX opet krene sa radom, da se opet pozicioniraju na tržištu, da nema nikakvih problema što se njih tiče da mjenjačnica FTX opet krene. I zbog te vijesti je cijena odmah eksplodirala. Međutim, ova vijest koja nas je danas zadesila, mjenjačnica Binance i sve ovo što se događalo sa mjenjačnicom Binance, to nije vijest ljudi koja se u dva dana donijela se odluka. Ono, jučer se neko probudio i rekao, ajmo mi kazniti Binance. To se slagalo mjesecima, tjednima. Ja mislim da su određene strukture u Americi, politika, mafija, ko zna koje sve strukture, da su imali informacije što će se danas dogoditi. Što će se danas dogoditi sa Binanceom, koje vijesti će se danas dogoditi i da su jednostavno znali i da su mnogi ovdje trpali, da su mnogi rekli, ok, plan je uspio. Plan je uspio, dali smo Binanceu nogu u Americi, pročistili smo FTX i sad je vrijeme da nastavimo sa planom, a taj plan je da FTX bude opet velik i da bude najveća američka mjenjačnica poslije Coinbase. Meni to izgleda, jer mi nije normalno, ako se vratimo na ono s početka, nije mi normalno, nije mi logično da cijela svjetska kripto zajednica reagira na isti način kao što vidite ovdje. Prošli smo tu priču na početku. Koji god pogledamo, koju god priču pogledamo, svi su reagirali na jednak način, apsolutno svi, i onda apsolutno svi, i onda dođemo do FTT tokena koji, pa zamisli, on divlja, on raste. Ja se pitam, zašto bi rastao, zašto bi divljao, postoji li jedan jedini razlog da FTT token divlja, da FTT token luduje, da FTT token skače, osim toga da su opet u igri neke njihove priče, osim toga da je neko upetljan unutra, da je neko nekom javio, da je Gary Gensler nekog nazvao, da su ti tamo kružile informacije između svih njih i da je neko rekao prije 15-20 dana, nazvao tamo prijatelj, rekao, legendo, kupuj FTT i ne pitaj me zašto. Kupuj ga, događaju se lude stvari, bit će šokovan na tržištu. I sad je neko uzeo opasnu lovu na tom FTT-u i nakon svih tih izjava, ja se ne bi se uopće začudio da sada dođu, da ožive mjenjačnicu, da dođe neki svježi kapital unutra, da neka nova djeca 18-19 godina prave naloge, kupuju, trguju i više se niko neće sjećati prije nekoliko godina da je postojalo tržište, da je postojalo tržište u Americi, da je postao Binance koji je bio bog, da je postao FTX koji je bio, da ga nikad neće uhvatiti i da su ljudi doživjeli nakon 2-3 godine da se situacija okrenila, da imamo FTT gore, FTX da imamo gore, koji opet vlada američkim tržištem uz Coinbase, a da je Binance tamo negdje kao crno ispod nokta. Što vi mislite o ovome? Što vi mislite o ovome? Napišite mi dolje u komentar. Hvala vam najljepše na vremenu koje ste izdvojili i ovom videu. Vidimo se.